Događanje je okupilo brojne sudionice, sadašnje predstavnice raznih područja djelatnosti znanosti i obrazovanja, kulture i umjetnosti i socijalnog sektora. Doktorica znanosti Nikolina Hazdovac-Bajić i doktor znanosti Vinicije Lupis uveli su prisutne u temu predavanjem žene koje su mijenjale svijet. Dali smo nekako par različitih žena iz različitih stoljeća, svake na svoj način, i dokazali smo da je praktički taj žensko pitanje u stvari vrlo uvjetno. Sve žene su svim vremenima su se imale svoju ulogu i to treba gledati sasvim s jedne drugog rakursa gledanja, poglavito u očima jedne Marije Propetog Isusa Petković, žena koja je htjela, mogla je napraviti, kao Ida Verona, koja je bila i svaka iz svoga rakursa i svoga staleža. Bila je to prilika za predočiti društveni angažman žena u prošlosti, ali i određeni poticaj ženama današnjice na veći društveni angažman za postizanje opće dobrobiti u društvu. Žene su aktivne u svim segmentima, i na kulturnom, i na obrazovnom, i na političkom, i na socijalnom planu. One su aktivne i aktivno sudjeluju i sigurno je njihova uloga važna u promicanju mnogih promjena u korist, opću korist, ali mislim da ta uloga nije dovoljno prepoznata, nije dovoljno osvješćena, da jest veći bi bio angažman žena u društvu. Jedan od vidova koji ženama može pomoći u osamostaljenju svakako je i obrazovanje. Posljednjih 50 godina u Hrvatskoj su ogromni i golemi iskoraci napravljeni po tom pitanju, posebice u pogledu visokog obrazovanja, jer po posljednjim podacima statističkim našeg Državnog zavoda za statistiku, mi smo već u akademskoj 2016. i 2017. imali više diplomiranih, dakle, žena nego li muškaraca. U jednom su se složili svi. Jednakopravnost bi se trebala podrazumijevati, pa ipak, rezultati brojnih istraživanja i dalje su porazni. Žene, bez obzira što su i više obrazovane u velikom broju nekakvih i radnih mjesta i djelatnosti u kojima su angažirane, manje plaćeno od svojih muških kolega, na istoj razini, dakle, upravljačkoj recimo, ili čak onoj, ako govorimo je samo zaposlenice, bez nekakvih menadžerskih ovlasti, za iste poslove s istom kvalifikacijskom strukturom u okviru istog sektora primaju niže plaće. Zabrinjava potreba za ovakvim događanjima, okruglim stolovima, panelima i uopće razgovorima o jednakopravnosti, a pitanje kako uskladiti obitelj i karijeru još uvijek se upućuje samo ženama. Dosta toga se na neki način pokreće, ali da još uvijek moramo raditi na tome da žene doista imaju iste mogućnosti, da imaju uvjete, ali to je svakako jedna šira platforma. Tu i društvo treba pomoći, tu je, dakle, briga o djeci, produženi boravci, škole, sve je to dio, dakle, jedne puno šire infrastrukture. Hrvatska povijest iznjedrila je brojne velike i uspješne žene, pa ipak i one su kroz povijest teško dolazile do priznanja. Zagorka, ne zaboravimo, prva profesionalna žena novinarka u Europi, u Hrvatskoj svakako, prva strana izvjestiteljica, je morala pisati pod pseudonimom, bila je sakrivana u svojoj redakciji bez obzira na moćnu zaštitu Strossmayera. Uz primjere slavnih žena iz povijesti i raspravu o aktualnom trenutku i javnom djelovanju žena, i na ovaj način se pokušalo osvijestiti njihov doprinos unaprjeđenju društva u različitim vremenskim razdobljima.